Želim vam divan i dobar dan i naravno sreću. Samo da maknem moje papiriće. I danas imam tu jednu debelu, debelu knjigu. Evo ga. Zvoneći kedri ili cedrovi Rusije. Meni je srpska verzija. Dakle, ovo je, evo vidite kako je debelo. Ovo je tu sve. Ovo sam pročitala prije 2 godine i ostalo mi je još ovo ovdje. Naprosto me dalje nije vukla knjiga da ju čitam i danas sam ju ponovno otvorila tamo gdje sam stala jer već 2 dana imam veliku potrebu i želju tu knjigu nastaviti čitati. I stvarno kad sam otvorila tu stranicu i vidjela poglavlje koje se zove Božanska ishrana i sva ova poglavlja nakon, pročitala sam jedno 15 stranica, odlučila sam da ću vam danas snimiti video i pročitati nekoliko stranica iz knjige Anastazija, odnosno Zvoneći cedrovi ili kedri Rusije. Samo ću dati nekoliko naputaka da vidite zašto je ta knjiga važna i bitna prije nego što je krenem čitati. Na početku piše: potvrdi Anastazijinoj, u tekstu utemeljena povezivanja slova i kombinacije riječi koje blagotvorno utiču na čovjeka. Osjetiti taj utjecaj je moguće kada pri čitanju na sluh ne utiču spoljni zvuci proizvedeni vještačkim predmetima i mehanizmima, prirodni zvuci poput pjevanja ptica, šum kiše, šuštanje lišća na drveću pomažu pozitivnom utjecaju. U trenutku izlaska knjige ovu Anastazijinu izjavu je potvrdilo više od 5000 pisama čitalaca. Dakle, Anastazija je čarobnica, jedna žena koja je, recimo, mislim da je stara kao i ja, koja živi u tajgi u Sibiru, u Rusiji. I nije ona pisala knjigu, mislim da ima 11 knjiga, ja sam ih sve ukoričila u jedno djelo. Knjige je pisao Vladimir Megre, to je čovjek sa kojim Anastazija ima 2 djece, sina i kćerku. Inače, Anastazija je odrasla potpuno sama u tajgi. Njeni roditelji su poginuli kad je imala 9 mjeseci i imala je djeda i pradjeda koji su također živjeli u tajgi, ali svako oni su živjeli u svom dijelu šume, a Anastazija je bila u svom dijelu šume. Dakle, odrasla je potpuno u skladu sa prirodom, sa životinjama i sa tom šumom. Apsolutno, znači, skoro nikada nije bila, nekoliko puta je čisto u istraživačke svrhe otišla u grad, međutim, apsolutno zna šta se dešava i u svijetu i u gradovima i općenito, šta se općenito zna sve. Zašto? Zato što je u potpunosti povezana sa prirodom. Zato što je u potpunosti razvila kapacitet svog mozga, ima jasno viđenje i zna sanjati. Po šamanskoj praksi, jedan dio šamana koji se zovu čuvari zemlje govore o budnom sanjanju, a to u stvari je jedan vid mašte koji se koristi za kolektivno dobro ili dobro plemena u kojima su ti šamani radili. Anastazija je čarobnica koja želi zemlji dobro. I ajmo reći da na nekoj razini sanja, odnosno kreira svojim mislima dobro na zemlji. Djeluje pomalo čudno, pogotovo za ljude koji su umu. Treba zaista pročitati knjigu, barem prvi dio, ako ne svih 11 dijelova, ja zaista preporučam. Kad se knjiga čita, stvarno je napisana tim rječnikom na taj način da duboko djeluje na svijest čovjeka, da imate, da vam se jako, jako duboko otvara srčana čakra, da imate duboke uvide i počinjete razumijevati, ajmo reći, ovaj Matrix i ovo sve što se dešava na zemlji. I ne samo to, nego imate duboko, duboko razumijevanje života i svega onoga što se dešava na zemlji. Evo, to je samo kratki uvod, možda čak djeluje i odbijajuće, onako možda malo i čudno. Međutim, odbacite bilo kakvo, odbacite um u ovom trenutku i slušajte srcem ono što ću pročitati. I evo, meni je namjera možda nekoga probuditi, kao što sam se i ja budila i otvarala srce kad sam čitala tu knjigu. Evo, svi koji me pratite na YouTube-u vidite kako
raste u svojoj svijesti, pa između ostalog je i Anastazija zaslužna za to. Ja uopće ne mislim da je to bajka, ja mislim da je to jako stvarno i jako moćno djelo i eto, želim dio toga podijeliti sa vama. Ovo poglavlje koje ću vam sada čitati zove se Božanska ishrana. Eto, ja ću svako malo ću stati da vam nešto objasnim što osjećam da treba objasniti i ajmo krenuti. S obzirom da nekavici, ja ću to nastojati zato što ipak hrvatski moj materin jezik, nastojat ću to nekako čitati na hrvatskom koliko ću moći, a ako neću, onda ću evo tako na ekavici, jer zaista možda je najbolje da se knjiga čita originalno. Ajmo, moram staviti naočale, ali jako sitno pisano. Božanska ishrana. Tek poslije nekoliko dana sam se sjetio da sam htio saznati od Anastazije recept ljekovitog odvara, dakle to je jedan ljekoviti pripravak, i uopće način pravilne ishrane ili dijete za čitaoce. I dobro da sam se sjetio. Izgleda da Anastazija zna sasvim neobičan i jedinstven način ishrane koji je primjenjiv čak i u gradskim uslovima. Na moje iznenađenje, Anastazija je umjesto da mi odmah da recept odvara, počela da govori o mogućnostima čovjekovim, o bolestima o bolesnicima i bolesnima i vidarima. Već smo više puta razgovarali o tome, ali u to što je ona ispričala ovoga puta, bilo je veoma zanimljivo. Djelotvornost se, Vladimire, samo sobom mora odmjeravati. Da pojmi život ljudi, milenijima, pređašnjih i u budućnost zaviri i da vlastiti budući život izgradi, u stanju je svaki čovjek koji na zemlji živi. Moć je u svakome ogromna. Nju samo spoznati treba. I tada te nitko od istine neće odvući. Doći će u saglasje međusobno ljudi, a ratovi neprekidni će se okončati. Snage je mnogo potrošeno na izobličavanje slike stvarnosti prošlih vremena. Mogućnost da se izvrće nastaje onda kada čovjek ne sam, već preko nečijih zaključaka i riječi u sebi o prošlosti predstave stvara. Nije mi baš jasno, Anastazija, kako svaki čovjek na zemlji može sam da dozna o životu ljudi prošlih stoljeća, a pogotovo prije milenijuma. Postoji čitava nauka koja se bavi historijom ljudskog roda, ali i dan danas naučnici spore o porijeklu čovjekovom i o njegovom predodređenju. Različito se obrađuju historijski događaj. Različito, što znači da postoji netočno i točno tumačenje, ili možda svi pogrešno o prošlosti govore. Po pravilu, greške se po volji nečijoj čine. A kada sam, isključivo sam, u sebe slike prošlosti oživljavaš, spoznaćeš istinu, svoje predodređenje, kao što i položaj svoj vaseljenski možeš ustanoviti. Kako, na primjer, ja mogu otkriti historijske prizore prošlih milenijuma? Treba da ih zamisliš logično razmišljajući. Čak će se i život vedrutske civilizacije pred tobom pojaviti. O čemu logičnom treba razmišljati? O likovima ljudskim koje si za pola vijeka svog života vidio. Kakve su se promjene desile na njima? Nije mi baš jasno kako treba da razmišljam. Biće ti jasno ako nisi lijen da razmišljaš. Hajde, Vladimire, zajedno ćemo započeti. Nastavit ćeš sam i svaki čovjek će uzmoći da oživi iz prošlosti prizore da bi u budućnost najbolje odnio. Važi. Samo ti prva počni. Počet ću. Posmatraj. Sam, ako si u stanju. Dodaj detalje, oni su vrlo važni. Danas ima mnogo bolnica, apoteka sa lijekovima za tisuće bolesti. Da, to svatko može vidjeti. Pa što s tim? Prisjeti se, prije samo 30 godina, da li ih je bilo manje? Da, naravno. A koliko ih je bilo prije 100 ili 200 godina? Još mnogo, mnogo manje. Poznato je svima da je suvremena medicinska nauka stara oko 200-tinjak godina. Ovo je činjenica, dakle suvremena medicinska nauka je stara oko 200-tinjak godina. Dobro to zapamtite. Eto vidiš, do zaključka
te je tvoja logika i dovela. Bolnica u najbližoj prošlosti uopće nije bilo. Sad promisli, sjeti se, tko je ljude liječio ako nekome nije bilo dobro? Tko? Pa u selu si živio i vidio si kako tvoja baka odvarima od trava poji tvog oca i majku. U tom selu nije samo moja baka mogla liječiti, bilo je i drugih. U svakom naselju ljudskom nalazimo neizostavno na ljude koji su sakupljali i čuvali ljekovite trave. I svaki čovjek je mogao pomoći da dobije smjesta bez obzira da li je bolest bila blaga ili ozbiljna. I plaća je bijedna bila za pruženu pomoć, a često je riječ hvala jedina nadoknada bila. Ma daj, oni su susjedi bili, a svakojakih trava i uokolo bilo i onako koliko ti duša hoće. Da, mnogo je bilo trava korisnih i ljudi mnogi su znali o svojstvima tih trava. Razumije se da su znali i ja sam znao o nekima, ali sam sada zaboravio. Eto vidiš, ti si zaboravio i mnogi drugi ljudi su zaboravili. Danas, ako se ranica pojavi na tijelu, što će raditi čovjek? Otići će u apoteku, kupit će zavoj ili hanzaplast, baktericidno sredstvo i zaštititi ranu. Protračit će vrijeme da do apoteke stigne, a i novac će potrošiti. Međutim, dijete svatko je u prošlosti znalo, ako se list bokvice na ranu stavi, brzo će zarasti i neće biti infekcije. Ja to znam, ali je sada u mnogim mjestima trava zagađena, svuda naokolo plinovi i izduvni gasovi, prašina i kisele padavine. Da, tako je, ali je suština u nečem drugom. Govorimo o slici prošlosti, a zaključak možeš izvesti sam. Znanja čovjeka prošlosti po pitanju liječenja u mnogome su prevazilazila znanja današnjih ljudi. Dakle, znanja ljudi o prošlosti, o zdravlju su u mnogome prevazilazila znanja današnjih ljudi. Suvremena medicina je stara 200 godina, samo ću to dodati. Čini se da je tako. Doza sumnje ili kolebanja u glasu tvom se osjeća, Vladimire. Tako ti se slika neće ukazivati. Uvjerenost mora biti potpuna ili odbacivanje potpuno. Nastavi misalnu logiku slijediti. Svađaš li, Anastazija, sva logika govori u prilog tome da su znanja iz oblasti narodne medicine kod čovjeka prošlosti bila znatno veća nego li kod današnjih ljudi. Čak se može reći nemjerljivo veća. Proizlazi da su medicinske usluge preko tih znanja bile mnogo savršenije od suvremenih. Ali je nekako teško da se iz nebuha pojmi da su sve te suvremene bolnice, apoteke, naučne ustanove nepotrebne. Zar je moguće da se ovakve okolnosti uobličavaju? Čovjek vedruske civilizacije, naš predak, bi u slučaju bolesti pojeo travku ili popio odvar i bolest je nestajala. Čovjek naše civilizacije, razboljevši se, odlazi u bolnicu, plaća da ga primi ljekar, ovaj mu prepisuje nekakve tablete ili injekcije, čovjek opet plaća nekome za lijekove i to najčešće debelo plaća. Pri tome, u velikom broju slučajeva, lijekovi su falsifikati. Činovnici iz ministarstva tvrde oko 30% falsifikata se u apotekama prodaje i bolesti su se razne, neizlječive pojavile i pojavljuju se i dalje. Kao da je netko namjerno uništavao savršena znanja, zamjenjujući ih za lažna ili barem manje djelotvorna. Usput, zvanična medicina se i sada prema narodnim vladarima odnosi izuzetno oprezno, vjerojatno zato što su im takmaci. Ali država, društvo, kako ne shvaća, ako su vjekovima, hiljadama godina čovječanstvo uspješno se liječilo uz pomoć narodne medicine i nagomilavalo kroz vjekove golemo iskustvo, onda je treba razvijati i podučavati, a ta znanja bi mogli i u školama predavati. I tu je sad moje pitanje. Zašto se ta znanja danas u školama ne predaju? Zašto su, ajmo reći, gotovo nestala ili vrlo malo prisutna? Nevjerojatno, Anastazija. To je nevjerojatno. Ja čim
Ja čini se počinjem shvaćati da suvremena medicina se bavi ne toliko liječenjem ljudi koliko najobičnijim biznisom. A kad je već biznis, to tim koncernima koji proizvode i izbacuju na tržište tablete mnogo više odgovara da ljudi boluju. Što više bolesnih, veća je zarada. Po zakonima biznisa, u ovakvoj situaciji broj oboljelih će se neumitno povećavati. To je izopačen sustav rada. Počinjem da se uvjeravam, zdravstvena zaštita je u dalekoj prošlosti bila nemjerljivo razumnija i djelotvornija. Tek nekoliko historijskih činjenica mi smeta da se u potpunosti u to uvjerim. Koje činjenice? Pa, na primjer, historije su poznata izbijanja epidemija kuge, boginja, gube. U nekim udžbenicima iz povijesti se govori kako su umirala cijela sela. Tako je bilo, zar ne? Da, tako je bilo. A sad, uz pomoć suvremene medicine, kuga, kolera i boginje su pobjeđene. Naprimjer, protiv boginja se svi cijepe i gotovo. Prema tome, narodni vidari prošlosti nisu se mogli boriti s tim bolestima, a suvremena medicina je uspjela u tome. Nije tako, Vladimire. Sam u prošlosti pogledaj i usporedi proste činjenice. Buktale su epidemije o kojima ti govoriš onda kada su proganjali iscijeljitelje. Čak su zlostavljali i ubijali mnoge od njih. U okultnim vjekovima oni vlastima nisu odgovarali. Smatralo se prije, kao i sada, da su se navodno mnogobošci prirodi pokoravali i bili neduhovni ljudi. A to nije točno. Mnogobošći su prirodu poštovali kao tvorevinu Božju. I poznavali su mnoštvo božanskih djela koja su danas nepoznata ljudima. Dosta, Anastazija. Neću više da sumnjam. Suvremena medicinska nauka je veoma daleko od nauke narodne medicine. U to sam uvjeren. Ali zašto si se toliko trudila da me uvjeriš u to? Ne samo tebe. Htjela sam da i čitaoci tvoji, upoređujući činjenice, pojme to. Ma zašto? Možda jedna činjenica nepobitna postane. Iz nje će zaključci jasni proizaći. Nevjerojatnim će se učiniti, ali ne žuri sa iščuđavanjem. Molim te, Vladimire. Kakvi, na primjer, nevjerojatni zaključci? Prvo na pitanje odgovori. Reci mi, što ljudi, većina ljudi misli, otkud je u drevnim vremenima tako golemo poznavanje prirode ljudski rod posjedovao? Kako otkud? Ako imaš u vidu recepte narodne medicine, oni su se, svima je to jasno, prenosili iz pokoljenja u pokoljenje. Neka bude tako. Kasnije su se prenosili, ali složit ćeš se da je svaki od 1000 recepata morao da ima prvobitnog autora. Po logici stvari svakako morao je da postoji, ali više autorstvo tih recepata nije moguće ustanoviti. Moguće je, Vladimire. Sva znanja uzvišenog stvaranja svim ljudima je bez izuzetka tvorac dao. Dokazat ću tebi, Vladimire, kao i ljudima svim. Ne žuri da mnome izrečenu odmah nevjerojatnim nazoveš. Pokušat ću, reci. Smatra se da je prvobitni čovjek bio neuporedivo gluplji od današnjeg. A nije tako, Vladimire. Znanja ljudi praizvora božanska su bila od praiskona. Ma kako od praiskona, Anastazija? Bog je, šta, recepte razne za liječenje travama sam napisao? Historičari tvrde da je čovječanstvo vjekovima skupljalo svoja znanja. Ako bismo potpuno logični bili, onda bi iz takve tvrdnje slijedio drugačiji zaključak. Kakav? Iz te tvrdnje slijedi, čovjek nije najsavršenija tvorevina Božja, već je najnerazvijeniji od svih živih bića na zemlji. Otkud to proizlazi, Anastazija? Sam procijeni, Vladimire. Tvoja kuja zna koju travku mora da pojede kada je napadne neka bolest. I mačka zna.
U šumu otrči da bi našla potrebnu travku, a njima nitko nije pisao recepte. Zna i pčela kako da iz cvjetka dobije med. Kad se sače pravi, med u njemu čuva, polen sakuplja. I kako se potomstvo odgaja? Iz niza znanja koja su data pčelinjoj porodici, ako bi se samo jedna karika uklonila, cijela porodica bi nastradala. Ako pčele postoji danas, a to svjedoči samo jednom, tvorcem su mi sva znanja data od iskona u trenutku stvaranja. Zato nisu nastradale pčele, već žive milionima godina i prave sače svoje jedinstvene i sada. Kao, samo da okrenem. Kao i u prvom trenu stvaranja. Isto tako, mravi prave mravinjake, kuće svoje i raskriljuju u praskozorje latice svoje cvetić, kao i prvog dana nastanka sveta. I jabukica, i višnjica, i kruška točno znaju kojim je potreban sok iz zemlje da bi stvorile svoje plodove. Sva znanja su prvobitna, u trenu stvaranja data. Ni čovjek u tome nije izuzetak. Da, nevjerojatno. Logika zaista vodi ka ovakvom zaključku. To znači, čekaj, pa gdje su ta znanja sad? Ona se čuvaju u svakom čovjeku. I recept za ljekoviti odvar iz trava može sebi da sastavi svaki čovjek. Ma kako, Anastazija? Ta on je, Vladimire, Bogom čovjeku odvajkada dat. Od mnoštva bolesti, taj recept je kadar tijelo da izlječi i život da produži. On je jednostavan do krajnjih granica, a i nije jednostavan. Njega svojim umom treba da shvati čovjek. Od praistorije ću započeti. Ajmo dalje. U civilizaciji Vedruskoj svi ljudi su živjeli više od 100 godina. Ni za kakve bolesti nije znalo njihovo tijelo. Ljudi su se hranili po receptu Božjem. Na sunce. No, tek tako, sa smislom najgenijalnijim, je tvorac besprimjerno učio tako da trave, povrće, jagodasti plodovi i voće ne sazrijevaju istovremeno, već jedan po jedan po dosljednosti strogoj. Jedno vrijeme sazrijevanja odmjeravalo se onim trenutkom kada je čovjek određeni proizvod mogao najveću korist da donese. Živeći na svom imanju, hraneći se po receptu Božjem, čovjek nije mogao da boluje. Vrijeme uzimanja i vrstu hrane za čovjeka Bog je ustanovio. Količinu je određivao sam čovjek, ali ne umom. Jeo je koliko je želio, a organizam njegov je sa točnošću do u gram određivao nužnu količinu. U jeseni svaka porodica pravila zalihe od bobičastog voća, gomoljastih biljaka, trava, oraha i gljiva. Zim je u svakoj kolibi stajala zdjela na stolu, uz dijeli nevelike gomilice zaliha ljetnjih. Svaki član porodice se bavio svojim poslovima, ali ako bi glad ili žeć osjetio, prilazio je stolu i bez razmišljenja uzimao proizvod neophodni. Obrati pažnju, Vladimire, bez razmišljenja uzimao. Njegov organizam je točno znao koji mu je proizvod neophodan, u kojoj količini. Ta sposobnost je svakome data od Boga. Ta sposobnost se može oživjeti i sada. Za to je samo informacija potrebna. Prilagodila sam današnjim ljudima način ishrane vedrutski. Probaj ti, a neka i drugi probaju. Ovakav je. Čovjek koji živi u suvremenom stanu treba da nabavi u malim količinama, postoji li 200 grama, svo povrće, voće i jestive trave koje uspijevaju u toj oblasti gdje čovjek živi. Prije upotrebe svih proizvoda, cijeli dan ne treba ništa jesti. Piti izvorsku vodu, dakle izvorsku vodu. A u vrijeme za ručak popiti čašu soka od cikle, cvekle. Poslije uzimanja soka od cikle poželjno je ne izlaziti iz kuće jer želudac i crijeva će početi intenzivno da se čiste. Sljedećeg dana, probudivši se izjutra i osjetivši glad, treba dohvatiti bilo koje povrće, voćku ili travku, spustiti ga na tanjur, sjesti za stol, pažljivo pogledati proizvod na tacni, omirisati ga, liznuti i bez žurbe ga žvačući pojesti. U sobi pri tome
Poželjno je da budete sami i da se isključite od zvukova neprirodnog svijeta. Osjećaj gladi poslije jednog proizvoda neće nestati ili će se pojaviti ponovno poslije kratkog vremenskog perioda. Tada treba uzeti bilo koji drugi proizvod i pojesti na isti način kao i prvi. Sve kupljene proizvode čovjek treba da proba bilo kojim redom, ali u kraćim vremenskim razmacima. Vrijeme uzimanja sljedećeg proizvoda odredit će osjećaj gladi. Uzimanje hrane treba započeti od jutra. U toku dana čovjek će isprobavati sve proizvode koji rastu u oblasti gdje živi. Ukoliko se raznovrsnost proizvoda pokaže prevelikom te nije dovoljan jedan dan, nastavite da jedete na isti način i sljedećeg dana. Ova procedura je veoma važna. Ona daje priliku organizmu mnogih ljudi, možda prvi put u životu, da se upoznaju sa kvalitetom i svojstvima proizvoda i da ustanovi da li je i u kojoj količini neophodan čovjeku u datom trenutku. Poslije upoznavanja organizma sa svim proizvodima treba uzeti veliki tanjur ili poslužavnik, narezati na komadiće svako povrće i poređati ga po tanjuru. Na taj ili drugi tanjur staviti male gomilice zelenog i jagodastog voća. Sadržaj tanjura sa brzo kvarećim proizvodima treba zaliti izvorskom vodom. Još na trpezu treba staviti med, cvjetni prah, cedrovo ulje i izvorsku vodu. Čovjek se može baviti svojim poslovima. Kada osjeti glad, pričit će stolu i uzeti rukom ili drvenom žličicom proizvod koji mu se dopadne i poješće ga. Može se dogoditi da neki proizvodi budu pojedeni u potpunosti, a da neki ostanu nedirnuti. To znači da je tvoj lični, najmudriji ljekar, dijetolog u tebi, koji je stvoren tvorcem, tvoj organizam odabrao za tebe. I da je on to odabrao najpotrebnije u datom trenutku, a nepotrebno je zasad ostavio nedirnuto. Sljedećeg dana nepojedeno na sto ne treba iznositi, ali poslije tri dana na stolu treba ponovno da se nađe cijeli izbor proizvoda. Moguće da će sad nešto drugo zatrebati organizmu. Postepeno čovjek će moći da ustanovi koje proizvode moguće privremeno sasvim isključiti iz dnevnih obroka, da se ne opterećuje bespotrebno njihovom nabavkom. Ali poslije izvjesnog vremena i oni mogu da ustrebaju organizmu, te je zato nužnost vremena na vrijeme iznijeti na sto cijel mogući izbor. Ja znam da čovjek živeći u vašem svijetu često mora da napušta svoj stan, ali se u tom slučaju može prilagoditi. Na primjer, kupiti ili napraviti košaricu sa poklopcem od brezove kore i staviti u nju dio hrane sa stola. Organizam će sam odabrati neophodno. Ako ste u prilici da na duže otputujete, onda na novom mjestu morate isto tako početi da upoznajete organizam sa postojećim proizvodima nove teritorije, pošto bez obzira na iste nazive, oni mogu imati potpuno različita svojstva. U ovakvom načinu ishrane najvažnije je razumjeti. Nisu samo svim životinjama dane sposobnosti da ustanove što im je od najveće koristi za organizam i u kojoj količini, niti u kom su im trenutku najpotrebnije neke namirnice. Takva znanja ima i svaki čovjek. Naš cilj je sve apsolutno točno osmislio da bi napravio odvar ljekoviti za tebe od trava i stajge. Počeo je samoreda prati, ali kada bi ti sam poznavao ukus travke svake, onda bi tvoj organizam još točnije od samura mogao da odabere sve neophodno. Kada se vratiš u svoj stan, dozvoli svom organizmu da upozna okus onih proizvoda koje je lako nabaviti. Nemoj ih pomiješati niti soliti, inače neće uzmoći organizam tvoj da ustanovi vrijednost i važnost namirnica. Postupak uz čiju pomoć svaki čovjek može sam sebi da sastavi dijetu ili recept ljekovite ishrane učinio mi se veoma originalnim i logičnim. Razumije se, potrebe organizma raznih ljudi u pogledu količine izbora namirnica ne mogu biti podjednake. Prema tome, ne mogu biti ni šablonski, ni jedinstvene za sve recepti ili dijete. Uz pomoć ove metode predložene Anastazijom svaki čovjek može da sastavi za sebe individualnu dijetu maksimalno točnu i korisnu.
Čini mi se da čovječanstvom osmišljeni recepti nisu uvijek korisni za zdravlje. Oni su, prije bi se moglo reći, najekonomičnije izrađeni i najpovoljniji za proizvođače i organizatore suvremene prehrambene industrije. Na primjer, McDonald's, jedna od najmoćnijih i najutjecajnijih korporacija nadaleko poznata u cijelom svijetu, zainteresirala je cijel svijet da jede iste hamburgere i cheeseburgere sa prženim krumpirićima u vrećicama, utjerajući sve ljude u jedan te isti kalup. Proizvođaču ovakav sistem nesumnjivo jako odgovara. Isti proizvod, ista oprema, ista tehnologija i priprema hrane. Kako je daleka ova jednakost od prirodnog načina ishrane i koliko je štetna. Sve više ljudi na cijeloj planeti ovo shvaća. Od 2002. godine, 16. oktobar ili 16. listopad je postao dan koji se svake godine zvanično obilježava kao dan protesta protiv McDonald'sa. Svjetski dan ishrane Ujedinjenih nacija, to je izvor. Protesta protiv prodora otpadaka pod vidom hrane protiv upotrebe agresivne reklame orijentirane na djecu, žestoke eksploatacije zaposlenih, neetičnog odnosa prema životinjama, uništenja okoline i svjetske vladavine korupcija nad našim životima. McDonald's, samo malo, teška je knjiga da ju okrenem. McDonald's se sve više istražuje od strana širokog kruga onih koji protestiraju u cijelom svijetu kao simbol suvremenog kapitalizma. U cijelom svijetu se vode jedan za drugim sudski procesi protiv američkih korporacija koje trguju hranom od otpadaka. McDonald's, Kentucky Fried Chicken, Burger King i Wendy's-a. U ime miliona kupaca dovedenih u zabludu metodičnim i nemoralnim prodorom po zdravlje štetnih namirnica, što ima za rezultat pretjeranu gojaznost, srčana oboljenja i mnoge druge veoma ozbiljne probleme za zdravlje. Raste zabrinutost širom Europe i Amerike po pitanju ugroženosti zdravlja ljudi zbog bolesti krupne rogate stoke, kao što je kravlje ludilo, i po pitanju korištenja genetski modificirane hrane za životinje, a također u pravom smislu te riječi genetski modificiranih namirnica, krumpira, kukuruza, kao i upotrebe tih elemenata u drugim proizvodima, čokoladama, slatkišima, poslastičarskim proizvodima, na primjer upotreba kravlje limfe za sjaj sladoleda. Strašno. Ali, da li se samo sistem ishrane zasniva i pravi za ljubav nečijeg profita? Kako stvari stoje sa suvremenim državnim obrazovanjem? Evo, na primjer, suvremeno demokratsko društvo, zar je baš tako idealno za život ljudi? Veoma me je zanimalo da saznam što o tome misli Anastazija. Reci mi, Anastazija, ako je netko za vlastitu korist, a na štetu mnogih ljudi, uspio da stvori sistem ishrane, saslušajte ovo, znači, reci mi, Anastazija, ako je netko za vlastitu korist, a na štetu mnogih ljudi, znači netko za vlastitu korist, a na štetu mnogih ljudi, uspio da stvori sistem ishrane, nije li isto tako netko mogao u vlastitom interesu da osmisli i društveno uređenje? Naravno da je mogao, sam prosudi Vladimire. Vjekovi prolaze, mijenjaju se nazivi društvenih oblika, ali je suština jedna te ista. Eksploatacija ljudi. Pa nije baš sve isto. Naprimjer, prije je bio robovlasnički sistem, a sada je demokracija. Mislim da je u demokraciji eksploatacije mnogo manje nego što je bilo u robovlasničkim vremenima. Hoćeš li, Vladimire, da sliku iz prošlosti prikažem i priču ispričam? Hoću. Pogledaj. Evo, tu ćemo stati. U idućem videu ću vam pročitati eto isto tako par stranica sa tekstom Demon kratije. Jako, jako zanimljiv tekst. A nakon toga, u trećem videu ću vam pročitati priču koja se zove Milijarder. E, na nju sam plakala. E sad, znate zašto sve je u životu sinhronicitet, dakle čekala sam 2 godine da okrenem ovu stranicu i krenem čitati Anastaziju u ovo doba, ove pandemije. Mislim da ne trebam komentirati zašto baš danas, nekako je svima to jasno.
Nemam ništa protiv suvremene medicine, da pače, idem liječniku i kupim lijekove koji su mi potrebni. Smatram da su neke grane medicine zaista potrebne, kirurgija, ono, super. I tako, ima neke grane medicine koje su zaista potrebne, ali i zaista mnogi ljudi koji studiraju medicinu su se odlučili studirati medicinu uglavnom zbog toga što žele pomoći čovječanstvu i to je super i to je savršeno i ta namjera je ispravna i super i dobro je da postoje i bolnice i liječnici i tako dalje. Međutim, ja sam za onu medicinu koja dozvoljava ne samo crvenu knjigu. Crvena knjiga je knjiga koju ima svaki liječnik na svom stolu, dakle ona jedna jedina za svakog liječnika u svakoj ordinaciji u kojoj su propisani lijekovi, odnosno propisani način liječenja za pojedine bolesti. Dakle, ja sam za to da se omogući na recept i kod svakog liječnika ne samo farmaceutski proizvodi, oni koji možemo naći u apotekama i koji propisuju, jedini koji može liječnik propisati, jer nema pravo propisati nijedan drugi lijek osim on koji je na listi, da nam se omogući da možemo i preko Fonda zdravstva dobiti i lijekove narodne medicine. Zašto homeopatija nije na uputnicu, zašto, ne znam, Bachove kapi, zašto ne možete dobiti uputnicu za liječnika kineske medicine ili za bilo koji drugi oblik narodne ili ti tradicionalne medicine. Znači, to morate financirati sami i kupiti sami. To smatram da nije ispravno po meni, a vi zaključite sami što i kako. Zaboravili smo i na biljke, i na trave, i na čajeve. Mnogi od nas, ja osobno govorim u svoje ime, a sva ta farmaceutska sredstva, odakle se rade, otkuda su sintetizirana, i one su isto sintetizirane iz prirode, samo im je nešto dodano. I nikad nije bilo više bolesti. I nije bilo više karcinoma i više kronične bolesti. Pa trebamo se možda zapitati zbog čega i kako. I eto, ovo je samo jedan poziv da promislimo u stvari, da promislimo svojom glavom, da počnemo istraživati dalje i dublje, nikoga ne kritizirati. Ja se ne bavim ni teorijama zavjere, ni ničim. Ja se bavim time da uključim svoj mozak i da razmišljam onom zdravom logikom, da se vratim duboko u povijest i da vidim kako su prije ljudi živjeli i kako su preživjeli. Ljudska rasa je preživjela. Vidimo da danas ljudi imaju jako, jako puno depresije. Nikad nisu bili depresivniji nego što su danas. Da je puno frustracije, nezadovoljstva, pa i bolesti razno raznih, kao što sam rekla. A priroda ima sve što nam je potrebno da budemo zdravi i da budemo dobro. Pa eto, ne bih više. Pročitala sam vam dio iz Anastazije. Ako vas zanima, bit će i drugi i treći dio. A knjiga je zaista debela i bogata. Ja vam evo od srca preporučam da ju nabavite. Dakle, Zvoneći cedrovi Rusije ili ti Anastazija, Vladimir Megre. Ako želite otvoriti srce, produbiti znanja, povezati se sa praiskomskim znanjima, imate priliku. Toliko od mene za sada. Želim vam divan dan i naravno sreću koju birajte sada, ne jučer, ne sutra, nego sada, ovog trenutka. Lijepi vam pozdrav.